Pozdrav svima, jako nam je drago da ste se večeras uključili, imamo veoma važnu prezentaciju, govorimo o SAD-u u biblijskom proročanstvu. Čuo sam da je pastor Ross rekao da nas neki ljudi iz Mikronezije gledaju i prije prijenosa su spomenuli, mislim da je riječ o otoku Ponape. Bio sam tamo dva puta na nekim misijskim putovanjima i naučio sam kako reći dobro večer svima. Mislim da je to tako kako rekao, neću to više učiniti, htio sam samo dati poseban pozdrav našim prijateljima, pa mogao bih to reći na ruskom. Zatim govori na španjolskom. Čekajte, imam još jedan. To je temalski, mislim. No dobro, to iscrpljuje sve što znam reći na stranim jezicima. To je to. Dakle, jako nam je drago da ste se uključili. Moramo se moliti kako ulazimo u večerašnje proučavanje, jer govorimo o nekim. Teško da može postati veće od ovoga. Nadam se da ste svezali svoje pojaseve. Molit ćete se za mene dogovorim, jer ćemo ući u neke od najvažnijih biblijskih proročanstava. Govorit ćemo o Americi u proročanstvu, a također ćemo govoriti i što se dogodilo u Europi na temelju Otkrivenja 17. Ali prije nego s tim otpočnemo, uvijek je zabavno otići na ulice i slušati kako neki od naših građana diljem zemlje odgovaraju na pitanje o tome spominje li se Amerika u proročanstvu. Ne vjerujem da Biblija govori o SAD-u u proročanstvu. Biblija ne govori o SAD-u u proročanstvu. Ne, SAD se ne spominje specifično u biblijskim proročanstvima, jer to bi bilo nemoguće. Biblija je napisana prije 2000 godina. Pa pokušavam se sada sjetiti pisma, ali sad u vezi COVID-19 koji traje i stvarima koje se odvijaju u 2020. To je u Bibliji. Mislim da SAD igra veliku ulogu u povijesti. Ne znam mogu li ući dovoljno duboko u to, ali igra veliku ulogu. Babilon je bio veliki grad grijeha. Na neki način bi ga usporedila sa sadašnjom SAD-om. Babilon je uvijek bio mjesto gdje grad, ili kako god ga želite nazvati, veoma bogat, prepun izopačenosti i slično. Dakle, bludnica je ta Babilon. Pa evo, prijatelji, imamo zanimljiv spektar gledišta o tome govori li biblijsko proročanstvo specifično o Americi. Reći ću vam odmah na početku da ja vjerujem da definitivno govori i daćemo vam neke biblijske odgovore i razloge za to u našoj prezentaciji. Večerašnje proučavanje nosi naslov Čerin smrtonosni ples. Taj naslov odražava činjenicu da su žene u biblijskim proročanstvima često sinonim za crkvu. Imamo jednu priču koju ćemo pogledati, a to je jedna priča iz života Ivana Krstitelja, kojega se spominje u nekoliko evanđelja. Bio on preteča Isusa. On je prvi razglasio da je Isus Mesija. Gledajte, janje Bože koje uzima grijeh svijeta. Isus je izjavio da je Ivan najveći od proroka. Ali zbog Ivanovog hrabrog i iskrenog propovjedanja stekao je nekoliko neprijatelja. Nazvao je religijske vođe zmijinim leglima, što mu nije priskrbilo nikakve nagrade. Ali ono što ga je zaista uvalilo u nevolju je kada je rekao kralju Herodu Tetrahu da ne bi trebao biti oženjen ženom svoga brata, da je to preljub i taj kralj koji je navodno bio upoznat sa židovskim zakonom trebao je bolje znati. Pa žena koju je oženio Herodijada bila je poprilično zao karakter i ona se dosjetila kako se može riješiti Ivana. Možete o tome čitati u Luci 3.19.20, ali Herod Tetrah, to je kralj u suštini, upravitelj Judeje pod Rimljanima, bivajući ukoren od strane njega za sva zla koja je Herod učinio, zatvorio je Ivana u tamnicu. Ali on se boja učiniti bilo što više od toga da ga stavi u tamnicu, jer je zaista vjerovao da je Ivan bio čovjek Boži. Tako da je želio učiniti svoju suprugu sretnom i pokušao je ne razljutiti narod, a ona je spletkarila o tome kako bi se mogla riješiti Ivana prije nego što ga njezin muž ponovno pusti na slobodu. I Herod imao rođendansku proslavu. I svatko tko je bio netko u okolici je bio pozvan. I popio je previše pića, pa je tada dao jedno obećanje svojoj pastorki Salomi, Herodijadinoj kćeri.
Rekao joj je da ako pristupi zapleše, da će sve što poželi, pa čak i polovicu svoga kraljevstva. I kaže da je pristupila i da je plesala i pretpostavljam da je zabavila gosta i kralj je pitao, što želiš? Makar i pola moga kraljevstva. Vjerojatno ste ranije čuli taj izraz. Ona je otišla svojoj majci Herodijadi i pitala ju je, što da zatražim? Nije tražila kreditnu karticu ni novi radio. Majka rekla, traži glavu Ivana Krstitelja. Kada je Herod to čuo, oklijevao je, ali dao je obećanje pred tolikim gostima, kraljeva riječ je zakon. Tako da je nevoljko poslao krvnika i tako Ivanu u njegovoj tamnici bila odrubljena glava. A Isus je rekao da je on bio najveći od proroka. Postoji puno Božih slugu mučenika koji su umrli sami u tamnicama tijekom povijesti. Zatim, znate za izraz glava na pladnju? Glava Ivana Krstitelja je bila donesena kćeri i majci na srebrnom pladnju. To je naravno postala metafora za osobu koja prima oštru osudu. Krećemo s prvim večerašnjim pitanjem. Imamo puno materijala kojeg moramo pokriti. Reći ću vam unaprijed, možda će proučavanje potrajati malo duže i oduzeti nam nešto vremena za pitanja, ali želim ovo temeljito pokriti. Stari prijatelj mi je rekao, ako ćeš rezati drvo, neka se svaki zarez računa. I ja ću sada pokušati tako učiniti, jer ovo mi je prilika da dobro objasnim ovu temu. Koja druga majka i kćer su udruženo progonile Boži narod u Starom Zavetu? Možete čitati u prvoj knjizi o kraljevima 18.13, kako je Izabela pobila Božje proroke. Ovdje imamo jednu veoma poznatu starozavetnu priču o toj poganskoj kraljici Izabeli. Ona je bila iz područja Sidonaca, iz Tira. Ahab, židovski kralj, ju je ženio i ova poganska kraljica je manipulirala svojim mužem, kraljem, kako bi progonila Božje proroke i zamijenila proroke Boga Jahve prorocima Baala. I tijekom vremena njezine vladavine, 3,5 godine je trajalo oštro progonstvo i glad. Prorok Ilija se skrivao u pustinji. A kada je konačno izašao iz pustinje, veliki sud je zadesio Baalove proroke. Tako da imate ovaj period vremena od 1260 godina tijekom gladi u vrijeme Ilije i Izabele. Izabela je imala kćer. Izabela je bila u sjevernom kraljevstvu Izraelu, a u južnom kraljevstvu Judeji, gdje se nalazio Jeruzalem, njezina kćer, Atalija se udala za kralja Jorama i ona je tamo dolje proganjala proroke. I kada je Atalija vidjela da je njezin sin mrtav, ustala je i uništila je svo kraljevsko sjeme. Nije željela da sin Davidom zamijeni nju na prijestolju, pa je pobila sve koji su imali zakonsko pravo na prijestolju, ali jedan od njih još je pobjegao. Imate dakle još jednu majku i kćer koje udruženo proganjaju Boži narod. Ubacit ću još jedan primjer. Mnogi ljudi ne uviđaju da čak i Esterina knjiga počinje s periodom od 3,5 godina. U trećoj knjizi vladavine Ahasvera, kralj je imao svečanost koja je trajala 180 dana. Na kraju tog vremena netko je odsječan. Vašta je odbačena i on je počeo tražiti novu kraljicu. A to je na kraju postala Estera. Sljedeće pitanje. Koja je druga anđeoska poruka iz Otkrivenja 14? Drugi anđeo je išao za njim govoreći, pade, pade, Babilon, veliki grad, jer je žestokim vinom svojega bluda napajao sve narode. Prvo moramo znati da je Babilon u Otkrivenju 14 ženskoga roda i ona ima vino. I to vino kojima ona svakog napija te će ga dovesti sud na njih. To je suprotnost od spasonosnog evanđelja, to je krivotvoreno evanđelje i puno je laži. Kako Bog simbolizira Babilon u Otkrivenju 17? U redu, vrijeme da uđemo u Bibliju. Pročitat ću prvih nekoliko redaka iz Otkrivenja 17. poglavlja. Ovdje taj lažni prorok predstavljen. Otkrivenje 17.1. Tada jedan od sedam anđela, koji je imao sedam čaša, dođe k meni govoreći, dođi da ti pokažem sud nad velikom bludnicom koja sjedi nad mnogim vodama s kojom su kraljevi zemlje počinili blud i stanovnici zemlje su učinjeni pijanima vinom njezinog bluda.
Tako me odnio u pustinju, u duhu. Sad pažljivo slušajte detalje. I vidio sam ženu kako sjedi na grimiznoj zvijeri, koja je bila puna bogohulnih imena i imala sedam glava. To se odnosi na zvijer, a ne na ženu. Sedam glava i deset rogova. I žena je bila obučena u grimis i skerlet i nakićena zlatom, dragim kamenjem i biserijem. Imala je u ruci zlatnu čašu, punu gada i nečistoće svojeg bluda. I na njezinom čelu je napisano ime, tajna, Veliki Babilon, majka bludnica. Ovdje imamo opet tu udruženost majke i kćeri i gnjusoba zemaljskih. I vidio sam ženu pijanu od krvi svetih i od krvi Isusovih svjedoka. I kada sam ju vidio, čudio sam se velikim čuđenjem. I skočit ću na zadnji redak 17. poglavlja, jer nemamo vremena da sve čitamo, kaže, i žena koju si vidio je veliki grad koji vlada nad kraljevima zemlje. Dakle, većina protestantskih skolara kroz povijest, jer žena predstavlja crkvu u proročanstvu, i kaže da je ta žena kraljevstvo koje vlada nad kraljevima zemlje. Tko je vladao nad kraljevima zemlje kada je Ivan pisao Otkrivenje? Rim. I tako da se brzo sužavaju opcije o kojemu se tu govori, jer kaže da je u pitanju žena, očito bogata i moćna žena koja je u Rimu i koja je progoniteljskih sila. A postoji samo jedna velika crkva u Rimu koja se uklapa u ovaj opis. Zato su se protestanti bunili po pitanju onoga što se događalo s katoličkom crkvom tada u Rimu. Dakle, odgovor. Žena koju si vidio je veliki grad koji vlada nad kraljevima zemlje. Koji drugi dokaz iz Otkrivenja 17 dokazuje da se Babilon odnosi na papski Rim? Pogledat ćemo puno dokaza ovdje. Prvo kaže, ona je kriva za hulu. Hula je kada osoba, imamo dvije biblijske definicije. Prvo, kada netko preuzme na sebe Božje prerogative, bilo da kaže da ga treba tretirati ili obožavati kao Boga, ili da ima Božje moći. I crkva ispunjava ovu definiciju prema Bibliji. Možete čitati na brojnim mjestima. Pape su navodile same sebe. Ovaj navod je iz Ferasibog crkvenog rječnika. Papa ima tako veliko dostojanstvo i tako je uzvišen, da nije tek običan čovjek, nego kao da je Bog i Božji namjesnik. Uz dužno poštovanje, ja se ne slažem, ali mislim da svi znamo ako gledate kako je papa tretiran. Jedna od najveličanstvenijih građevina na svijetu, sve je pozlačeno, ljudi dolaze i klanjaju se i ljube ruku. Znate, obećavali su ljubiti stopalo. Reći ću vam jednu priču na brzinu. Znate li kako se to dogodilo sa anglikanskom crkvom? Kralj Henry VIII nije mogao nagovoriti crkvu da odobri njegov razvod i poslao je ambasadora da se nađe s papom, da vidi može li se navesti papu da pristane da odobri njegov razvod kako bi se mogao ponovno oženiti. I kada je ambasador došao, imao je sa sobom velikog psa. Taj ambasador iz Engleske tog psa svuda vodio sa sobom. I kada je došao da se sretne s papom, pas je bio na drugoj strani, papa je ispružio svoje stopalo, tako da ambasador može poljubiti njegovo stopalo. Pas je tu namjerno pogrešno shvatio, pa je ugrizao papino stopalo. Švicarska straža je s mjesta usmrtila psa, što je toliko razljutilo ambasadora da se okrenio i otišao natrag za Englesku, bez da je ispunio svoju misiju i imate anglikansku crkvu. To je zapečatilo sudbinu. Ali sada se opet pomiruju. To je još jedan zanimljiv dijelić proročanstva. Kaže da je odjevena u grimis i skerlet. Ovo je nešto što se ne može pogrešno razumjeti, znate? To je njihov običaj. Kada god imaju službenu prigodu, kardinali nose skerlet, ljubičasto, a biskupi nose grimis, jako crveno. Možete pogledati mnoge slike na internetu, vidjet ćete da su to kraljevske boje koje nose crkveni službenici. Piše, ukrašena je zlatom i dragim kamenjem i biserijem. I ako se uključite na otvaranje Amazing Facts, tamo je istaknuto da Rimokatolička crkva ima više neprocjenjivog blaga. Teško je utvrditi ili bogatstvo veće u nekretninama ili u neprocjenjivom blagu, jer kako biste mogli rascjepkati Sikstinsku kapelu i prodati ju. I sve te kipove Michelangelova velika umjetnička djela koje oni posjeduju. I svi ti pozlačeni srebrni predmeti i sve njihove crkve. Jedna priča na brzinu. Oliver Cromwell tijekom svoje vladavine u Engleskoj ponestalo im je novaca,
pa su poslali svoje sluge po kraljevstvu da vide mogu li pronaći neke novce, jer su ostali bez novaca koji su bili u Europi. Oni su se vratili i dali izveštaj. Jedino srebro koje možemo pronaći u kraljevstvu se nalazi u crkvama, u kipovima svetaca. I Cromwell je tada izustio poznate riječi. Možda je vrijeme da istopimo svece i pustimo ih u optice. A to je uzgred dobra politika za svaku crkvu. Trebamo staviti svece u optice. Dakle, oni su nevjerojatno bogati i vjerojatno ste to vidjeli ako ste ikada putovali u Rim. Nećete to dovoditi u pitanje. Ali izgubili smo puno novaca u posljednjih 20 godina zbog sudskih parnica. Tako da se najveće bogatstvo njihovo danas nalazi u nekretninama. Po čitavom svijetu, kada su se nove civilizacije širile, svećenici i jezuiti su išli u te mjesne zajednice, tamo su uspostavili crkve i kako su crkve rasle, te zajednice su se okupljale oko crkve i često možemo vidjeti da se crkve nalaze u središtu grada. Oni posjeduju te nekretnine. To je kao, znate, katedrala Svetog Patrika u New York Cityu. Pomnožite to na tisuće puta diljem svijeta i već u tome se nalazi neizmjerno bogatstvo. Ona se naziva majka. A što katolička crkva kaže sama o sebi? Možda bi vas zanimalo da papa nije samo vođa katoličke crkve koji vlada tamo u Vatikanu, nego je on također pastor Lateranske crkve u Rimu. I ovo je mramorna ploča ispred te crkve. Ja ću vam prevesti latinski na engleski. Kaže, sveta, Lateran, majka i glava svih crkava grada i svijeta. Dakle, kad koristimo riječ majka, koju nalazite u Bibliji, mi ne pokušavamo samo učiniti da ovo nekako paše s tim, jer ovo je titula koju oni sami za sebe koriste. I poziv pape Franje i drugih prije njega je bio za odlutalu protestantsku djecu da se vrate majci crkvi. Oni prepoznaju da se većina protestantskih crkava fragmentirala i odlomila od majke crkve. Martin Luther je bio katolik koji je otpao, Calvin također, John Knox također, kao i mnogi drugi veliki reformatori. Sljedeći odgovor, ona ima kćeri, bludnice, koje su također otpale. Znam da se neki od vas spremate promijeniti kanal jer ne volite da koristim tu riječ. Moram ju koristiti jer se nalazi u Bibliji. Ne koristim ju kako bih ponižavao druge. Imajte na umu da je Bog u Starom Zavetu rekao da je Izrael njegov narod. On je odabrao Izrael. On je također rekao da kada god su oni bili neposlušni, kada kompromitiraju istinu ili prave kompromise s okolnim religijama, kaže da su bludničili za idolima. On to tako vrlo specifično naziva. Njegova bludna crkva, njegov bludan narod. Znam da je to snažan jezik, ali tako se Bog osjeća kada crkva koja treba biti njegova nevjesta počne slijediti religije koje su lažne. Kaže joj, bila si mi nevjerna, počinila si preljub sa đavlom. To je jezik kojeg nalazite u Starom i Novom Zavetu, ne samo za katoličku crkvu, nego i protestantske crkve, za židovsku crkvu. Kada god je u povijesti bilo koji Boži narod odlutao od riječi Božje, Bog je rekao da su oni činili preljub s drugim bogovima. Dakle, žao mi je zbog snažnog jezika, ali u Bibliji. Kaže da kćeri, kada su se protestantske crkve odlomile od katoličke crkve, zadržale su još uvijek u svojim grudima obilježja majke crkve. Mnoge od njih se nisu sasvim odvojile, poput mojih luteranskih prijatelja. Dok su raskinuli vezu po pitanju nekih vrlo važnih stvari, još uvijek su nastavili krštavati bebe i raditi brojne druge stvari za koje Biblija kaže da nisu biblijske. Naučavaju vječno mučenje u paklu i takve stvari. Dakle, još imaju neke ostatke kompromisa kojeg su naslijedili od majke. Ona proganja i muči sveca. Veliki brojevi ljudi, i ovo je iz povijesti papa, drugi svezak, stranica 334, veliki brojevi ljudi su odvedeni iz svojih prebivališta zajedno s njihovim ženama i djecom, skinuti i goli, mnogi od njih nehumano masakrirani. Mislim da sam ranije na drugom prijenosu spomenuo da ako želite dobiti samo maleni uvid u ono što se događalo tijekom mračnog vijeka od 538. kada je katolička crkva zaista postala politička sila i počela progoniti heretike, od 538. do 1798. doslovno milijuni i milijuni kršćana i židova su progonjeni ili ubijani ili mučeni. Pogledajte samo španjolsku inkviziciju. Španjolska inkvizicija ne je bila u Španjolskoj, događala se po čitavoj Europi. I dobit ćete ideju o tome što se događalo. Ona sjedi na sedam planina. Dakle, kaže nam da ova žena sjedi na sedam brda. Ako ovo gledate, gdje god se nalazili, ako imate smartphone, sve što morate učiniti je googlati sedam gora
I znate li što ćete pronaći? Rim se naziva grad na sedam brda. Ta dva blizanca prema legendi Romul i Rem, oni su tamo rođeni, odrasli među sedam rimskih brežuljaka i uvijek se nazivao gradom sedam brežuljaka. I ovdje nalazimo navod iz, zaboravio sam odakle ovaj navod, mislim da je iz enciklopedije, ali zaboravio sam staviti referencu. Rim je osnovan 753. godine prije Krista na sedam brežuljaka, termin koji se stoljećima koristio da se opišu brežuljci Kapitoli, Kvirinal, Viminal, Esquilin, Celi, Aventin i Palatin, koji su okruživali stari grad. Ja sam vjerojatno loše čitao talijanski, ali u svakom slučaju možete to čitati sami za sebe. Ona kraljuje nad kraljevima zemlje. Kaže nam da ova žena o kojoj smo čitali u Otkrivenju 17, kaže da ona sjedi na toj zvijeri sa sedam glava i 10 rogova. Kada kaže da ona sjedi na zvijeri, ona u stvari, znate, kao bi trebao upravljati konjem. Dakle, ona ima kontrolu, ona jaše. I znate, ako ste ikad igrali šah, ta igra je izrasla u Europi u vremenu kada je svaki kralj, svaki monar u Europi. Postoje biskup u sudu ili dva koji su poništavali svaku odluku koju je monar donosio s crkvom. Crkva je zaista imala moć nad državom, jer kraljevi mogu kontrolirati ljude dok su oni živi, ali njegova kontrola slabi nakon što umreš. Hoćeš li otići u raj? To je ovisilo o svećeniku da ti oprosti. Trebao si ispovjediti grijehe svećeniku. Dakle, imali su ogromnu moć. I ako je crkva proglasila osobu ekskomuniciranom ili ako je papa nekom kraljevstvu dao interdikt i ako bi proglasio da će svako u kraljevstvu biti izgubljen osim ako kralj ne bude surađivao, narod bi se okrenuo protiv svojih vlastitih monarha. Čak i do današnjeg dana papa Ivan Pavao II, papa Benedikt, papa Franjo, oni imaju sjednice s Ujedinjenim narodima koji se okupljaju kako bi slušali što govore. Ne bi oni to učinili za Billy Grahama, jer on je glava države. I možete gledati razne novinske naslovnice kako je papa počeo biti umješan u pokušajima da pomiri predsjednika Palestine i predsjednika Izraela i prvog ministra Izraela i pokušao izgledati stvari. Upleo se u pokušaj pomirenja Kube i SAD-a i poprilično umješan u politiku. Samoga sebe predstavlja kao pomiritelja. Nemam ništa protiv njega kao osobe. Papa Franjo me podsjeća na mog djeda, zato što jako liči na njega. Čini se kao vrlo drag i iskren čovjek. Volio bi ga sresti i dati mu lekcije iz Biblije. Nemam ništa protiv njega kao osobe, nego i u pitanju službe koju oni imaju, a za koju su protestanti oduvijek tvrdili da ispunjavaju simboliku prve zvijeri iz Otkrivenja 13 i žene iz Otkrivenja 17. I koja je razlika među zvijerima iz Otkrivenja 13 i Otkrivenja 17? Nadam se da ste dobili nešto o ovom našem proučavanju o Otkrivenju 13 prije nekoliko dana i svjesni ste da u Otkrivenju 13 postoje dvije zvijeri. Prva je, vjerujemo, sinonimna s rimokatoličkom crkvom koja je ustoličena u Rimu i vođa pravoslavnih crkava. Znate, čak i grčki i ruski pravoslavni patrijarsi, čak engleski nadbiskup Canterburya, svi oni dolaze u Rim kako bi se pomirili s papom. Papa je tamo glavni. A druga zvijer iz Otkrivenja 13 je United States. Rekao sam vam u kom smjeru idem, a to ću vam i dokazati u nastavku. Kaže, i stajao sam na pjesku morskom i vidio sam zvijer gdje izlazi iz mora, koja je imala sedam glava i 10 rogova. Ako se vozite po cesti i vidite znak koji kaže prijelaz gusaka, možete znati da postoji mogućnost da će guske prelaziti cestu ili da će srne ili medvjedi prelaziti cestu. A ako ste u Aljasci, možda će sop prelaziti cestu. Ali kladim se da nikada niste na nekom takvom znaku vidjeli životinju sa sedam glava. Ovo je očito simbol. Primijetite da se ovaj simbol pojavljuje nekoliko puta. Imate u Otkrivenju 13.1. I na njezinim glavama bogohulna imena. A pogledajte sad u Otkrivenje 17.13. Vidio sam ženu kako sjedi na grimiznoj zvijeri prepunoj bogohulnih imena. I evo opet to nalazimo. Imala je sedam glava i 10 rogova. U pitanju očito ista zvijer. Pogledajte u Otkrivenje 12. I pojavilo se drugo čudo na nebu i gle, veliki crveni zmaj sa sedam glava i 10 rogova. Zamijetite da u Otkrivenju 12 zvijer sa sedam glava i 10 rogova nema ženu. To je zato što je ovo bila rimska sila kojom su upravljali Cezari. Kada dođete u Otkrivenje 17, sad imate rimsku silu koja surađuje sa ženom, crkvom. Ne može se pogrešno razumjeti. Pa u stvari može, ali prijatelji,
To što dijelim s vama nije neko novo učenje pastora Daga. Ovo učenje ljudi nisu godinama čuli, ali svi veliki protestantski reformatori su to vjerovali. Daću vam sad na brzinu primjere nekih od njih, jer ne želim biti naporan. Mogao bih vam čitati 30 različitih navoda. Charles Spurgeon je nazvan princem propovjednika. I on je rekao, gledajte na njezinom čelu ime tajna, veliki Babilon, majka bludnica i gnjusoba zemaljskih. Rimska crkva i njezina učenja su velika gomila smeća koja pokriva Božju istinu. On je rekao da rimska crkva pomračuje istinu. John Knox, koji je bio katolički svećenik, izašao i postao prezbiterijanac. I on je pokušao djelovati protiv tiranije koju je papa tijekom mnogih vijekova provodio nad crkvom, kao što je to bio slučaj sa Luterom. On je napokon zaključio da je papstvo bilo sam antikrist, sin propasti, o kojem Pavao piše. Možete čitati i o Rogeru Williamsu, jednom od utemeljitelja Amerike, utemeljitelja razdvajanja crkve od države na Rhode Island. Pastor Williams je govorio o papi kao nekome tko se predstavlja kao Boži predstavnik na zemlji, tko sjedi poput Boga nad Božim hramom, pokazujući samoga sebe kao Boga. Ja završavam redak, uzdižući samoga sebe, ne samo iznad svega što se zove Bogom, nego i nad dušama i savjestima svih svojih vazala. On je sin propasti, druga Solunjanima. To je Roger Williams. Cotton Mather, koji je bio kongregacijski, u stvari puritanski propovjednik i teolog, za njega kaže da je naučio na pamet čitav Novi Zavet, što je zaista impresivno. Božja predviđanja su prorekla uzdizanje antikrista u kršćanskoj crkvi, a rimski papa ispunjava sve obilježje tog antikrista, koja su tako veličanstveno objašnjena da ako bilo tko čita pismo i to ne vidi, to znači da je nevjerojatno slijep. Prijatelji, razmislite o tome za trenutak. Moram se složiti s onim što on govori. Ako želite znati proročanstvo iz Biblije, koje je lako razumjeti o posljednjim danima, gledajte u Otkrivenje 17. Žena je crkva, jednostavno primijenimo simbole. Kaže da je to veliki grad koji vlada nad kraljevima zemlje, što je bio Rim u vrijeme kada je Ivon imao svoje viđanje. Govori nam o grimizu i skerletu, zlatu, dragom kamenju, pijana od krvi svetaca. O, nisam još ni došao do svega toga. Čekajte me još. John Wesley u svom komentaru Biblije. To jest Europa. Ova zvijer je rimsko papstvo. Kao što je stiglo do te točke prije 600 godina, sada stoji i stajaće još neko vrijeme. O njoj i o nijednoj drugoj sili na zemlji govori čitav tekst i svaki njegov dio u svakoj točki. On tu govori o istim recima koje smo mi gledali, Otkrivenje 17 i druga Solunjanima, drugo poglavlje. Ova zvijer je duhovno-sekularna sila, suprotna Kristovom kraljevstvu. Sila koja nije samo duhovna ili crkvena, ne samo sekularna ili politička, nego mješavina oboje. To smo i mi govorili. U posljednje dane ćemo imati miješanje crkve i države. Neće više nikada biti jedna svjetska vlada da upravlja svijetom. Daniel 2 kaže, neće se pomiješati jedno s drugim, ali postojaće religijsko ljepilo koje će dovoditi zajedno te vlade, a koje će voditi papa u Europi i u Americi, u zapadnoj hemisferi. Ako čitate knjigu Svi putovi vode u Rim, kaže veliki oblak svjedoka, Wycliffe, Tyndale, Luther, Calvin, Cranmer u 17. stoljeću, Bunyan, prevoditelj King James, prijevoda Biblije i ljudi koji su objavili Westminstersku i baptističku konfesiju vjere, Sir Isaac Newton, John Wesley, Whitfield, Jonathan Edwards, iz Korije, Spurgeon, biskup J.C. Riley i dr. Martin Lloyd Jones. Ovi ljudi među brojnim drugima svi su vidjeli da je služba papstva antikrist. Ne pokušavam biti neljubazni, kao što sam rekao, ne govorimo o ljudima i za slučaj da niste ranije čuli ovo što sam rekao. Mi vjerujemo da će milijuni divnih katoličkih ljudi biti na nebu iz različitih pravoslavnih crkava, različitih protestantskih crkava, a postojeće neki ljudi iz moje crkve koji neće ući u nebo jer ljudi nisu spašeni na temelju svoje denominacije. Ali sada govorimo o proročanstvu koje je proreklo sile, te zvijeri iz Starog Zavjeta i Novog Zavjeta kraljevstva i sile koje vrše utjecaj nad Božjim narodom. Neki od vas se sjećate kada smo govorili o Danielu drugom poglavlju. Rekli smo, ako se sjećate da je zlatna glava, što? Babilon. Srebrne ruke su Medo-Perzija.
Brončane trbuhi kukove su Grčka, željezne noge su Rim, a stopala od željeza i gline raspalo Rimsko carstvo. Zanimljivo, željezo je još uvijek tamo. Rim, glina, znači religiju, mješavina. Čovjek je načinjen od gline. U pitanju je mješanje. Željezo i glina se koriste također kada se pravi beton. To je glavni građevinski materijal. Ali u tim kraljevstvima, zar tvrdimo da su to jedina kraljevstva na svijetu tada? Ne. Imate i veliko Inka carstvo, Kinesko carstvo, velika carstva, Indija i druge zemlje. Mi ne tvrdimo da su to jedina kraljevstva. Mi tvrdimo da su to kraljevstva koja su imala moć nad Božjim narodom. Tijekom tog vremena, Babilon, Medo-Perzija, Grčka, Rim, svi su oni okupirali Božji narod, a sada se raširio po svijetu i sada govorimo o globalnoj sili. Što značenje i porijeklo riječi Babilon? Možete čitati u Postanku 11. poglavlju stihove 4, 6, 7 i 9. Poslije potopa nisu se htjeli raširiti po zemlji. I onda rekoše, hajde da sebi podignemo grad i toranj s vrhom do neba. Bog im je rekao, nemojte to činiti. Idite, proširite se po zemlji. Budite plodni, umnožavajte se. Oni su rekli, Bog može opet pustiti potop. Bolje da napravimo toranj ako se budemo trebali spasiti. Oni su rekli, pribavimo sebi ime. Bog nije bio zadovoljan sa tom neposlušnošću. Bog je rekao, hajde da siđemo dolje. Evo tu vidimo primjer trojstva množine. Hajde da siđemo i jezik im pobrkamo, da jedan drugome govora ne razumiju. Stoga mu je dao ime Babel, jer ondje je u Jahve pobrkao jezike svima u onom kraju i odande ih je Jahve raspršio po svojoj zemlji. I sve do današnjeg dana, ako čujete da netko nerazgovjetno govori babla ili brblja, odavde dolazi izraz za bebu da babla na engleskom. To znači da nekoga tko govori ne može se razumjeti. Upravo ovdje na samom početku imamo kraljevstva koji su u sporu, Babilon i Jeruzalem. U samom početku Babilon je bio Babel, a Jeruzalem je bio znan kao Salem, gdje je Melhizadeh bio kralj. Ta kraljevstva su rasla i postala suprotne strane Božjih ljudi i kraljevstva laži gdje vlada Sotona. Kako Bog opisuje Babilon kada požuruje svoj narod da izađe? I anđeo u Otkrivenju 18.2 povika jakim glasom. Usput rečeno, prijatelji, taj glas se može čuti upravo sada. On povika jakim glasom. Pade, pade veliki Babilon i postade boravištem demona i skloništem svih nečistih duhova, skloništem svih nečistih ptica, skloništem svih nečistih i odurnih životinja, jer su svi narodi, moram se ovdje zaustaviti, Bog ima svoje ljude. To je što se ovdje kaže. Biblija kaže da ima druge ovce koje nisu od ovog tora. To su moji ljudi u Babilonu. Zapamtite, djeca Izraelova su bila zarobljena u Babilonu, on ih je pozvao van. Abraham je doveo svoju ženu iz Mezopotamije kao što je Izak i Jakov. Oni su svi došli iz kraljevstva sa one strane Eufrata. I prije nego što Isus dođe, Bog zove svoje ljude da izađu iz pomutnje Babilona u njegovo stado i postanu jedan narod i da mogu odsijevati njega. Poruka ide po svijetu. Vratite se Bibliji i istini njegove riječi. Ako ne, primijetiti što kaže, da ne postanete sudionicim njezinih grijeha, možete reći kakvih grijeha. Kada podupirate pokret koji uči laži, vi onda zapravo potpisujete njihove grijehe i postajete sudionici, postajete odgovorni za širenje neistine, ako je istina oslobađa, laž zarobalja. Isus često osuđuje Babilon za opijanje ljudi svojim vinom. Šta je to vino? Otkrivenje 17.4. U ruci je držala zlatnu čašu. Zar nije to interesantno? Puno odurnosti i nečistoće svoga bluda. U katoličkoj enciklopediji čitamo, kaleš koji se koristi u misama je najvažniji od euharistijskog svetog posuđa. Jedan od najvećih bitaka u protestantskom pokretu vodila se u vezi takozvane transsubstancijacije. Katolička crkva kaže da kada svećenik izgovara latinske izreke tijekom euharistije, vjerojatno ste ranije čuli za izraz hokus pokus, zato što je tu riječ koju ja ne mogu izgovoriti, korpus, je riječ koju svećenik upotrebljava kada navodno mijenja kruh u stvarno tijelo Kristovo. Because there is a phrase and I can't say it, but it's the corpus is a word that the priest uses when he's
I ljudi su se znali šaliti na račun svećenika i kazati da kada on prođe kroz taj hokus pokus, kada govori latinski, ja pretvaram kruh i vino u stvarno Kristovo tijelo i krv. A Luther je kazao, to je huljanje na Boga. Ti ne možeš stvoriti Boga, čovjek nema tu moći. To je velika borba između zlatnog kaleža i mise. Tu ima nešto drugo što je interesantno. Kada Isus imao zadnju večeru sa učenicama i koristio kalež, on im je dao sok od grožđa. To je bilo neprovrelo vino. Isus je rekao, neću piti sa vama dok ne budem pio novo u kraljevstvu moga oca. U Isusovom evanđelju kaže se, ne stavljajte novo vino stare sudove. To znači novo i neprovrelo. Kruh je bio beskvasni, kvasac je bio simbol grijeha. To je bio beskvasni kruh i neprovrelo vino. U rimokatoličkim bogoslužjima se koristi alkoholno vino. Ja se sjećam dok sam bio dijete, išao sam u vojnu školu u New York, u vojnu akademiju i svake nedjelje se očekivalo od mene da idem u crkvu, no ja nisam nigdje želio ići jer moji roditelji su bili agnostici. Moj otac je odrastao kao baptista, a mama je bila židovka i moji su me roditelji poslali u katoličku školu i tako sam ja na izmjence odlazio na protestantske, katoličke, protestantske službe. I sjećam se kada sam prisustvovao katoličkoj službi, svećenik je održavao nekoliko službi u istom danu i pio je pomalo grožđenog soka. Nama su dali kruh, ali ne i vino. I on je pio vino i tako bi na kraju dana postao malo pijan. Čak i kao dijete sam mislio da tu nešto nije u redu. Isto tako se sjećam kako je pušio za vrijeme mise. Sve to meni izgledalo jako čudno, ali možemo vidjeti ovdje na slici, zar ne? Žena sa zlatnom čašom i u čaši je vino. Što je Isus rekao za grožđani sok? Što on predstavlja? Njegovu krv. To je evanđelje. To je istina. Isusovo učenje koje nas pere od grijeha. Ali u babilonskoj čaši nije čisto. Tamo je nešto pokvareno. To je što vrenje predstavlja. U doktrinama ima istinitih učenja sa kojima se ja slažem sa mojim katoličkim prijateljima. Ima stvari koje oni vjeruju što ja vjerujem. Ja vjerujem u poštovanje. Ima stvari koje oni vjeruju i ja vjerujem. Ali oni imaju neke sotonske doktrine koje se slažu sa poganskim religijama koje su otišle od Kristovog učenja i pronaći ćemo koje su one. Jedna je da 10 zapovjedi nisu više obavezne. To je dio tog babilonskog vina. Da čovjek može promijeniti 10 zapovjedi. Evo jednog primjera. Možete čitati u Danielu 7.25. Kaže, ta zvjerska sila će pomišljati da promijeni blagdane i zakon. Tu imam jednu sliku, mislim da je iz katoličke crkve u Michiganu, pogledajte na internetu. To je katolička verzija 10 zapovjedi. Usput rečeno, možete vidjeti da druge zapovjedi o idolopoklonstvu nema. Drugo što ćete primijetiti jeste da je četvrta u subotu postala treća i da bi sačuvali 10 zapovjedi, 10 su podijelili na dvije. Ne poželi kuće, ni žene, ni magarca, ni vola, ni bilo što je od bližnjega tvojega, je jedna zapovjed za židove i protestante. Oslobodili su se druge zapovjedi o idolopoklonstvu i promijenili sedmi dan subotu prvi dan. Pomišljaće da promijeni blagdane i zakon. Rekli su mi imamo to pravo. Svetost nedjelje je jedan primjer toga. Nigdje ne kaže da prvi dan treba biti sveti dan. To je rimski dan sunca. Oni su štovali sunce. Da li postoji neki drugi način, ovo je iz katoličkog katekizma, da se može dokazati kako crkva ima moć da ozakoni praznike? I odgovor je, da, ona nije imala tu snagu, ona ne bi mogla učiniti to sa čime se sada sve moderne crkve slaže sa njom. U stvari, ne sve, ali to je što tu kaže. Ona ne bi mogla uspostaviti svetkovanje nedjelje prvog dana tjedna u zamjenu za subotu sedmog dana. Promjena za koju nema biblijske osnove. Znači, oni kaže, mi imamo moć da promijenimo zakon. Tajno uznesenje, ideja da Isus tajno dolazi i da će sveti biti uzneseni. Da li znate odakle to došlo? Nijedna protestantska crkva nije vjerovala u tajno uznesenje. Svi protestanti su vjerovali da će njegov dolazak biti vidljiv, veličanstven. Svatko će ga vidjeti, on će nas uzeti k sebi. Svijet će biti uništen, gospodin će doći kao lupež. Elementi su uništeni u velikoj vrućini i poslije 1000 godina vraćamo se na zemlju. Ali kada su milioni katolika počeli izlaziti iz rimokatoličke crkve slušajući učenje protestanata i čitali Otkrivenje 17 i rekli, opa to je nemoguće promašiti, što su onda katolici trebali učiniti? Trebali su proizvesti protuučenje za ova proročanstva. Ljudi su rekli, ako to ne znači ono što je Luther rekao, što to onda znači?
Onda su oni unajmili dva svećenika, Alcazar i Francisco Rivera, jezuitske svećenike, i oni su napisali potpuno novo objašnjenje proročanstva koje se zove futurizam. Postoji jedna vrsta tumačenja koja se zove preterizam. Oni su rekli, o, sva ta proročanstva je ispunio Neron, zato što je Neron isto tako nosio ljubičasto i crveno i on je imao zlato, tako da su pokušali to uklopiti, a druga ideja je da sve ostalo upućuje na budućnost. Bilo što, samo da bi svratili pozornost sanje. I ovo cijelo tumačenje, značenje proročanstava o budućnosti koje bi bilo proizvedeno je prihvatio Darby i bilo je stavljeno u Scofieldovu Bibliju i onda je Harold Lindsay čitao tu Scofieldovu Bibliju i napisao knjigu pod naslovom Kasna velika planeta Zemlja i od samo nekoliko crkava koje su vjerovale, katoličko učenje futurizam sada skoro sve protestantske crkve naučavaju. Katoličku verziju drugog dolaska o tajnom uznesenju. A mi vjerujemo da ćemo biti uzneseni ali ne u tajnosti, da će progonstvo biti prije Kristovog dolaska. Znači, to je jedno od njihovih učenja ili doktrina koja je zbunila mnoge ljude. Besmrtnost duše, o tome smo već proučavali. Gdje u Bibliji kaže da postoji besmrtnost bez Isusa? Oni koji vjeruju u njega imaju vječan život, a oni koji ne, bit će uništeni. Bog, i jedino Bog, ima besmrtnost. I tako, to cijelo učenje da se neće umrijeti je ono što je zmija rekla Evi u Edenskom vrtu. I to je ono što mnogi pastori govore svojim crkvama. Oni kažu, ti si besmrtan, ti ćeš zauvijek živjeti na nebu ili u paklu, ti si besmrtan kao Bog. Biblija to ne kaže. Biblija kaže da će duša koja griješi umrijeti. Imate dva izbora, život ili smrt. Tu je uskrsenje, tu je kazna, ali ne živiš zauvijek, čak ni u vatri. Zapamtite to. Vječno mučenje u paklu, to im je dobro došlo. Uzeli su to iz grčke mitologije. Platonov učenje o Hadesu i vatri pakla, ideja koja je tu je da ako ta crkva ne izmoli van iz čistilišta i ako ne platiš za svoje rođake da izađe iz čistilišta, onda oni prolaze kroz strašne muke koje je nemoguće zamisliti. I to je bio jako snažan način kako strahu manipulirati sa milionima vjernika. Ali to nije što Biblija kaže. Bog je Bog ljubavi, milosrdan Bog koji stvara svemir bez patnje, bez boli, bez žalosti, bez suza, sve novo, nema više greš. Čak i sam Sotona, Biblija kaže, spustit ću vatru sa neba koja će te proždriti na zemlji, pretvoriti u pepeo, bit ćeš ruglo i nećeš više nikada postojati, prestat ćeš postojati. Bog kaže, ja jesam koji jesam, on je vječan, Sotona nije vječan, prema tome Bog će uništiti grijeh, on će uništiti grešnike, to je doktrina koju majka crkva prihvatila kao i mnoge druge crkve, ali je nema u Bibliji. And so God's going to destroy sin, he's going to destroy sinners. Another doctrine that many Protestants adopt. Ispovjedanje grijeha svećeniku. Biblija kaže: ispovjedajte svoje grijehe jedan drugome i molite se jedan za drugoga. Nigdje ne kaže ispovjedajte svoje grijehe svećeniku. To znači kao braća i sestre kršćani, mi kažemo borim se sa nečim, moli se za mene, ja imam tu slabost, ali nećeš svoje najdublje grijehe ispovjediti osobi. I ta osoba ti ne može to oprostiti. I ta ideja da trebaš sve svoje grijehe ispovjediti svećeniku, prije svega bih mrzio biti svećenik i da moram slušati cijele dane kako mi ljudi govore o svim svojim problemima i prevarama. Što bi to učinilo ljudskom umu? To ne može biti zdravo da skupljate cijeli dan takve informacije. Znate za onu izreku, previše informacija. Bog kaže, priznajte svoje grijehe njemu. Bog i samo Bog može praštati. To Biblija uči. Isus kaže, nemojte me zvati ocem. Imate jednog oca koji je na nebesima. A ipak ova crkva kaže da se njihove vjerske vođe zovu oče. Isto tako riječ papa za njihovog glavnog vođu papu znači veliki oče. Neistinita krštenja. Biblija kaže da prije nego što budeš kršten, trebaš biti poučen. Trebaš vjerovati cijelim svojim srcem. Bebe to ne mogu učiniti. Svakako, roditelji su vas možda posvetili kad ste bili beba i nazvali su to krštenjem, ali to nije biblijsko krštenje. Biblijsko krštenje je kada svjesno razumijete evanđelje, pokajete se od svojih grijeha i doživite očišćenje, to je vaš izbor. Nešto kao brak. Isus je bio posvećen kao beba, ali nije bio kršten do 30. godine. Ako ste bili kršteni kao beba, to nije ono što je Marija onda uradila.
Onda imamo tu zbrku govora i jezicima, to je pojava u mnogim crkvama. Kao i uvijek htio bih biti obazriva, moram brzo govoriti jer imam puno toga što želim prenijeti. Prije nego što je pastor Doug naučio stvari koje zna sada, čuli ste moju priču, živio sam u brdima u špilji bez skoro ikakvog poznavanja kršćanstva, iako sam bio u dvije vjerske škole, katoličkoj i židovskoj, mogu reći da skoro ništa nisam znao o Bibliji i počeo sam čitati Bibliju i odlaziti u crkvu nedjeljom. Većina crkava u koje sam odlazio bile su evanđeoske karizmatičke crkve, mnoge dobrih prijatelja, divnih ljudi. Ja očekujem da ću mnoge od njih sresti na nebu, ali oni su često počeli govoriti jezicima, a meni bi rekli, ti nemaš Svetoga Duha jer ne govoriš jezicima. Ja bih rekao, to nije ono što ja vidim u djelima. A oni bi rekli, ti se samo trebaš opustiti, dozvoliti da te Duh obuzme. Oni bi rekli, samo reci aleluja. Ja bih rekao, aleluja. Oni bi rekli, kaži brže, aleluja, aleluja. I oni bi me hrabrili da kažem to još brže, sve dok se ne bih zapetljao. I onda oni kažu, to je dar Svetog Duha. Ja bih rekao, ne, ja to ne vidim u Bibliji. Isus je rekao, govorit ćete tuđe jezike. On je to rekao svojim učenicima, ali tih 12 pametnih, ali zvanično neobrazovanih ljudi, on je rekao, hoću da kažete cijelom svijetu, govorit ćete tuđim jezicima. Djela 2. Na praznik kada su pobožni židovi došli u Jeruzalem, Bog je izlio Svetoga Duha i dao je učenicima sposobnost da govore drugim jezicima koje nisu ranije znali ili učili. Čudesno, ljudi koji su ih slušali razumjeli su što su govorili. Kako to da čujemo ljude kako govore predivnu riječ Božju na svom materinskom jeziku gdje smo bili rođeni? Oni su čudom Božjim dobili dar da govore stranim jezicima. To je dar jezika i evanđelje otišao na sve strane. To ponavljanje je prazni govor kada osoba niti ne zna što govori, nije ono što nalazimo u Bibliji. Tako kada čitate tri primjera govora jezicima je dijela 2, dijela 10, dijela 19, to su bile mnogobrojne jezične grupe i ljudi koji su bili tamo, svi su razumjeli što je bilo rečeno. Pričali su, govorili su o Bogu u svrhu širenja evanđelja grupama koje nisu razumjele, ali ovo je danas dovedeno do totalno drugog nivoa. Brbljenje je primjer onoga što se dešava u mnogim crkvama danas. Koja će sila poduprijeti zvijer u vrijeme posljetka? Otkrivenje 13.11.12. Potom opazih drugu zvijer, gdje izlazi zemlje, ne iz vode. Čitamo u Otkrivenju 17. To su puci i mnoštva, narodi i jezici. Imala je dva roga kao u janjeta. Kada čitamo Otkrivenje u Bibliji, da li janje predstavlja dobro ili zlo? Isus, gle janjeta Božjega. Dva roga kao janje, to je dobar početak, zvijer, dobro ili zlo? Nastavlja loše. Dva roga kao janje ili govori kao zvijer. Ako vode predstavljaju gusto nastanjeno područje, zemlja mora predstavljati rijetko nastanjeno područje. Čitamo u Otkrivenju 17 da je anđeo rekao Ivanu, tamo gdje sjedi žena vode, što si vidio, to su puci i mnoštva, narodi i jezici. Tu govori o gusto nastanjenom kraju. Rim je bio u središtu Mediterana okružen sa vodom i mnogim narodima, gusto nastanjenim civilizacijama. Koji kontinent se u povijesti iznenada pojavlja poslije 1798. Interesantno je, 1776. potpisali smo deklaraciju neovisnosti, ali ostale zemlje Europe nas nisu priznale kao nezavisnu zemlju od Engleske do 1798. i nije nejasno o kojoj se zemlji ovdje govori. But we were not recognized by the other countries of Europe as an independent country from England. To je Sjeverna Amerika, naročito Sjedinjene Američke Države, i volimo koristiti sliku bizona jer kada ga usporedimo sa nekim velikim bikovima i volovima koje imaju u Africi i Europi, on ima male rogove kao janje, ali je prilično ljuta dvotonska zvijer. Dva roga predstavljaju dva velika principa snage koja su napravila Ameriku velikom. Za razliku od Europe, mi imamo upravu bez kralja. Željeli su postaviti George Washingtona za kralja, no on je to odbio. Nisu željeli ići natrag na ono od čega su se upravo oslobodili. I imali su crkvu bez pape. Sloboda vlade i sloboda religije su dva roga koja su dala Americi snagu i moć, gdje svatko želi doći i usput rečeno još danas hoće doći. Usprkos svojih mana još uvijek je jedno od najboljih mjesta na svijetu za život. Znači,
počinje sa dva roga kao janje. Mnogi od osnivača Amerike, iako su bili nesavršeni, ipak su težili za religioznom čistoćom. Oni su željeli da Amerika bude to mjesto na gori koje će podijeliti evanđelje sa svijetom. Možete čitati izvještaje osnivača Amerike kako su nekada bili iskreni, ali nekada su progonili one koji se nisu s njima slagali. Počeli su, ako pogledamo na Ustav, sa vjerujemo da nas je stvoritelj podario određenim pravima, i tako osnivači su vjerovali u postojanje stvoritelja od kad su dobili ta prava. You look in the Constitution, we believe that our Creator has endowed us with certain rights. Otkrivenje 13.12. On vrši svu vlast prve zvijeri koja je bila prije njega. Počinje kao janje sloboda i ubrzo se razvije. Između prvog i drugog svjetskog rata postaje svjetska velesila. Otkrivenje 13.12. I čini da se zemlja i njezini stanovnici klanjaju prvoj zvijeri koja bi izliječena smrtonosna rana. To je interesantno, jer ako Europa sa središnjom vjerskom silom u Rimu za religiju je bilo papstvo, Rimokatolička crkva, Amerika je postala glavni centar za protestantski svijet. Tokom zadnjih 50 godina Amerika je poslala više novaca, više misionara, više Biblija po svijetu nego bilo koja druga zemlja. Sjedinjene Američke Države daju najveće pomoći za svijet. To predstavlja te protestantske vrijednosti, ali će se sjediniti sa majkom crkvom i ponovno stvoriti sliku onoga što se događalo u tamnom srednjem vijeku. Ta zvijer, čija rana je izliječena, progonit će vjerske političke sile. Ne znam da li se netko od vas sjeća članka iz veljače 1992. pod naslovom Sveto zajedništvo u časopisu Times. To je dobar izvještaj koji objašnjava šta je srušilo komunizam. To je bilo zajedništvo između Sjedinjenih Država i Katoličke crkve. Reagan je imao vrlo važan sastanak sa papom Ivanom Pavlom II. Mislim da sam vam pokazao sliku kad ga je moj otac sreo prije mnogo godina. Znali su da će kroz solidarnost u Poljskoj omalovažiti komunistički utjecaj u Europi i ako to urade dobit će odskočnu dasku i tako će druge zemlje padati kao domino. Sve zemlje će željeti slobodu i upravo to se i dogodilo. I sada možete otići u Poljsku, mislim da je to u Varšavi, i tu je slika Reagana i pape. I tu je slika brončanog spomenika gdje hodaju, to je bilo ujedinjenje protestantizma Amerike i katoličanstva u pokušaju reorganiziranja svijeta. Tko bi mogao zaboraviti ovu sliku? Papa Ivan Pavao II. Je umro i tu vidimo predsjednika Sjedinjenih Američkih Država na koljenima ispred pape. I znate šta je vrlo neobično? Protestanti se ne mole za osobu nakon što je umrla, ali to se radi u katoličkoj crkvi. Svi ovi predsjednici su većinom protestantskog porijekla. I onda, 2015. papa Franjo je došao u Sjedinjene Države i znam da ponavljam, ali neki ljudi ne prate sva predavanja. On je obišao sva mjesta koja su bila uključena u osnivanju države i vlade. Naš glavni grad je bio New York City, Philadelphia, Washington, D.C. On je išao na sva ta mjesta i još je oslovio zajedničkom sjednicom Kongresa i Ujedinjenih naroda u jednom putovanju i primio je status velike zvijezde i stalno medijsko izvještavanje. Stvari su se promijenile kada su Sjedinjene Države, pogledajte ovu sliku, tu imate Vatikansku zastavu, koja je državna zastava i američku zastavu jednu pored druge na Capitol Hillu, i tu je i Washingtonski spomenik. Kada je Washingtonski spomenik bio građen, rekli su, ako postoje neke prijateljske države koje žele pokloniti mramorni kamen, dobiti će mjere i mi ćemo ga staviti unutrašnje spomenika, jer su trebali jednake mramorne blokove izvana. Vatikan je poslao mramorni kamen i to je tako naljutilo neke graditelje, naročito kamenoresce, da su ga bacili u potomak rijeku. Rekli su, ne želimo ništa od zvijeri. Pa eto, kako su sad stvari promijenile od onda do sada. I ovdje je slika velike zvijeri. Interesantno je, tu vidimo rimsku arhitekturu Vatikanske katedrale. Ne želim puno napraviti od vizualnih sličnosti između glavnog grada Sjedinjenih Država i Vatikana, i onda najviši obelisk na svijetu je Washington spomenik, i onda svatko ispred Petrove katedrale je drugi. Kaže da će Sjedinjene Američke Države napraviti sliku zvijeri, da će premostiti ponor i pružiti si ruke. Koja će se drastična promjena dogoditi u Americi prema proročanstvu? Počinje kao janje, ali govori kao zvijer.
kao jedan narod govori, govori kroz svoje zakone i pravila. Narod govori kroz svoje zakone, zakonodavska tijela i pravila i kaže ljudima kako da žive i što da slijede. Interesantno je, upravo sada, prije 50 godina je svaki član glavnog suda morao biti protestant. Sada nema ni jednog protestanta, mislim da su sada 7 katolika, jedan je anglokatolik i 2 židova i svi su dobri ljudi. Ja ne mislim da bi religija trebala biti odlučujuća za poziciju, ja to ne mislim, ali mislim da se treba zapaziti da tu više nema protestanata, dok su prije svi bili protestanti. Osobno vjerujem da što neka osoba vjeruje utječe na ono što misli. Ako tvoje religijsko vjerovanje ne utječe na ono što misliš, onda trebaš novo vjerovanje. Otkrivenje 13:14-16 savjetujući stanovnicima zemlje da naprave kip zvijeri koja bi ranjena mačem, ali ostade na životu. Zvijer je mačem dobila smrtonosnu ranu, to je bila protestantska reformacija. Interesantno je da je Martin Luther preveo Bibliju na govorni jezik naroda. Prva knjiga koju je Gutenbergova štamparija tiskala je bila Biblija. Biblija se strašno počinje širiti po Europi. Svatko je mogao čitati Bibliju. Zastani na trenutak. Čitamo Otkrivenje, to ne može biti slučajnost. Crveno, ljubičasto, zlatni pehar, rimski grad, perle, žena. I oni se čude i svi ti ljudi počinju odlaziti iz crkve i tako crkva izgubi mnogo moći. Konačno, kada je Napoleon zarobio papu, izgledalo je kao smrtni udarac. Primio je smrtnu ranu, ali su za vrijeme Mussolinija 1929. bili uspostavljeni ponovo kao neovisna država i sada liječe ranu. Papa Franjo je rekao i više puta ponovio, mi želimo izliječiti ranu sa našom protestantskom braćom i sestrama. I on marljivo radi na ostvarenju toga. On se sreo sa kotskim patrijarhom, sreo se sa ruskim ortodoksnim patrijarhom, sa poglavarom grčke ortodoksne crkve, anglikanske crkve, crkve sa svima od Rick Warrena do Jola Austina. On je bio vrlo aktivan. Sastaje se sa protestantskim vođama kao Kenneth Copeland. Sastaje se sa protestantskim vođama i kaže, mi trebamo biti jedno, po Ivanu 1.17. Koje će se tri sile ujediniti protiv Božjih ljudi na kraju vremena? Otkrivenje 16.13. U to opazi gdje je iz usta zmaja, tu je riječ o govoru iz usta zvijeri i iz usta lažnog proroka izlaze tri nečista duha kao žabe. Tu kaže žabe. Žabe su nečiste životinje. Žaba hvata hranu jezikom. Što bi značilo sa riječima čići kraljevima zemlje da ih skupe za bitku harmagedonsku kao što je bilo u Starom Zavjetu kada je vračara učinila znak i čuda za Šaula prije bitke kad mu je bilo suđeno. I tu će biti spiritualizma. Da li će se te različite organizacije ikada istinski ujediniti? Otkrivenje 16.14. kaže, to su uistinu proročki duhovi koji proizvode znakove koji odlaze kraljevima svijeta da ih skupe za rat velikog dana Boga svemogućeg. Biblija kaže Isusove riječi, gle, dolazim brzo. Kao što kaže tekst Biblije, skupi ih na mjesto koje se na hebrejski zove Harmagedon. Koje uspješne metode će koristiti ta koalicija posljednjeg vremena? Sjedinjene države, katolicizam, spiritualizam. Otkrivenje 16.14. To su duhovi sotonskih demona koji čini čudesa. Biće tu čuda i znakova, ali da li će to biti stvarno čuda? Nije li Isus rekao, čuvajte se lažnih proroka, mogu biti lažni Kristi? Otkrivenje 16.13.14. I on čini velika čudesa tako da učini da vatra dođe sa neba na zemlju pred ljudima. Ta čudesa će se koristiti da zadobije sve da budu jako iskreni u progonjenju onih kršćana koji vjeruju u Bibliju. I oni će to učiniti u ime Gospodnje. Isus je rekao u Ivanu 16 da će oni koji dolaze da vas ubiju misliti da služe Bogu. Apostol Pavao je ubio kršćan i mislio je da je služio Bogu sve dok Bog nije zadobio njegovu pažnju. I zavodi one koji stanuju na zemlji koristeći se čudima koje ima moć učiniti. Što će spriječiti Božji narod poslijetka da ne budu prevareni? Što će biti naša sigurnost da ne budemo prevareni i zavedeni tokom zadnjih dana, prijatelji? Biće to, tako kaže Gospodin, ili riječ Božja.
Izaja 8.20. Zakon i svjedočanstvo tražite, to znači zakon i svjedočanstava, riječ Božja. Ako li tko ne govori tako, njemu nema zore, to ne znači da ako su u pravu 70%, pa se ne morate brinuti za onih 30% pogrešnih, ili možda ćemo tolerirati 20% laži i 80% istine. Bog će doći po ljude koji su se u posljednje vrijeme vratili vjeri, koja jednom je bila predana svetima, vjeri apostola. To će biti religija osnovana na Bibliji. Kroz ove seminare smo pozivali ljude da izađu iz Babilona i da budu dio Božjeg pokreta. Ako želite znati više o tome, nadam se da ćete otići u Revelation Now stranice i možete stupiti sa nama u vezu. Možemo se moliti za vas. Mi vas možemo povezati sa ljudima iz crkava koji vjeruju u Bibliju, ako ih možemo naći u vašem susjedstvu. Mi ćemo svakako pokušati. Ovo je vrijeme da se ova vijest proširi, da se Boži ljudi vrate i vi ćete doživjeti obogaćen život, radost i blagoslovo, i Gospod će vas pripremiti za njegov skori dolazak. On će uraditi posao u vama i kroz vas. Prema tome, danas Bog zove ljude da izađu iz Babilona. Kaže, izađite iz nje, narode moj, da ne primite od njenih zala, da ne budete krivi zbog njenih grijeha. Isus kaže, imam i drugih ovaca, one su tamo u Babilonu, one su njegove ovce. On kaže, moj narod i želi da one čuju njegov glas i izađu van. Ti ne izađeš samo iz Babilona, ti uđeš u tijelo Kristovo, ti postaješ njegov narod. Željeli smo vas ohrabriti, prijatelji, da donesete ovu odluku i kažete, da, ja to želim napraviti, ja želim zauzeti stav za Božju istinu i postati dio Božjeg naroda. Nadam se da ćete i vi donijeti odluku da postanete dio crkve ostatka zadnjeg vremena.